Uhićenje Sam Bankmana je naravno vijest dana, međutim imamo mi i još vijesti dana bez obzira što će se o ovome pričati i pričati i danas i sutra i preko sutra i još danima. Što smo to spremili, ostanite do kraja ovog videa, bit će jako zanimljivo, naravno svi sada prate ovu vijest, kada će biti izručen, što će reći, sad se postavlja pitanje i da li će e, predsjednik Amerike, sadašnji Biden, vratiti donaciju koju mu je Sam Bankman e, dao u prošlosti. Hoće li jedna stranka, druga stranka i jedne i druge, hoće li oni vratiti svoje donacije. Sad je ovo već postalo u Americi političko pitanje, međutim ima jedna jako zanimljiva stvar koja se pojavila na reditu, povučena je rasprava, ok ljudi idemo sad stati na loptu. Idemo stati na loptu, FTX je tako reći završena priča, ići će procesi, ići će ludilo, sva što će se tu događati, međutim, ajmo dalje, ajmo razmišljati dalje, koji su to projekti, koji su to mogućnosti, što se to nudi, što se radi, što se događa u CryptoSpace-u, nemojmo trošiti 24 sata dnevno vremena samo na gledanje vijesti, na spektakularne snimke privođenja, kako je to Sam Bankman priveden i što će sada od ove trakavice biti, mediji će zarađivati na klikovima, međutim, kripto mora kripto mora ići dalje. Ja sam danas snimio onaj kratki video o, o Binance-u, o sijanju panike, o sijanju straha, o sijanju nervoze, i tako dalje, pa nećemo sada puno ulaziti u tu priču sa Binanceom, rekao sam što sam imao što sam imao reći, doslovno povučeno je to što je povučeno povlačit će se još naravno, puno puta će biti situacija da ljudi izvlače svoja sredstva da ljudi stavljaju svoja sredstva to je normalno u Crypto -u. netko je rekao da bi bilo dobro da korisnice krenu testirati sve jednu mjenjažnicu na svijetu, ono, dogovore se ajmo danas svi povući sredstva sa te i te mjenjačnice pa da vidimo koliko su oni zaista jaki i da li su jaki. I teška vremena, ovakva teška vremena će filtrirati u biti mjenjašnice, vidjet će se ko može izdržati krizu, ko ne može, ko će past, ko neće, ko će otpast, ko neće. Međutim, uvijek je preporuka Nemojte vi testirati sa svojim kriptovalutama mjenjašnicu, idem ja negdje staviti pa da vidimo da li će ona a, propasti ili neće. Ljudi, svoje kriptovalute, one koje mislite držati dugoročno, držite na novčaniku, nek su oni na sigurnom. Na mjenjašnicama držite ono što im tradate, ono što ćete malo prodavati, kupovati, igrat se i tako dalje. To neka stoji na mjenjašnici, ovo drugo spremite vi u svoj džep, slikovito u svoj džep spremite na ledger. Idemo sada jedna jako zanimljiva... Uh, izjava rečenica Denis Porter kaže, ako ne vjerujete da Bitcoin može dotaknuti vrijednost od jednog milijuna po, po bitcoinu, znači niste napravili svoju domaću zadaću. Da li ste vi napravili svoju domaću zadaću ljudi, da li vi vjerujete da bitcoin može ići preko milion dolara? Naravno, ne danas, ne sutra, ne preko sutra, nego dugoročno. Da li ste vi dobro izanalizirali što se događa u svijetu, kuda cijela ova priča ide. Vidjet ćemo ide malo do bermuda. Što ima na Bermudima? Jewel Bank na Bermudima, prva digitalna banka, tamo se lansira i za svog partnera, za svog suradnika su odabrali poligon. Zašto, zašto svi veliki biraju poligon u zadnje vrijeme? Ha? Što vi mislite zašto sve velike kompanije biraju poligon? Da li je poligon možda dobra priča? Idemo malo do Srbije. Što ima u Srbiji? Dok on se skriva u Srbiji, već danima se priča... Uh, kad je izašla opća informacija da je pobjegao, odmah isti tren je uh, Luna Classic naravno išla malo dolje. Pričali smo prije par dana da mi nije jasno i da mi nije normalno zaista da još uvijek postoje ljudi koji ulažu novac u projekte kao što su Luna Classic kao što je FTT token i tako dalje. Nakon svega što se dogodilo postoji i dalje određen broj ljudi koji stavljaju novac na to. Nevjerojatno. Idemo sada uh, malo na CoinMarketCap par sekundi što je ovo ispred mene? Aha, ovo je Bitcoin, ovo je Bitcoin, ovaj jučer je sa so 17.400 skočio odmah gore na 17.900. Kad pogledamo to na mjesec dana, znači 2.000 2000 dolara skok. Međutim, ja vam želim pokazati ovo ovdje na koji market capu ljudi, samo da vam malo zoomiram. Pogledajte koju smo brojku dostigli uh, prije par dana, broj kriptovaluta. 22.000 kriptovaluta smo probili i ta brojka i dalje raste u ovom trenutku. Mnogi ljudi su čuli isključivo za Bitcoin, nešto sitno ljudi je čulo za Ethereum, ovdje mnogi ljudi na Balkanu, nećete vjerovati, prva kriptovaluta za koju su čuli, čuli bio je Cardano i onda sad znaju desetak, petnaest, nešto sitno prate, međutim 22 tisuće kriptovaluta, puno je prevara među ovima, puno se treba educirati, puno treba ući u dubinu da bi vi znali u biti prepoznati koja je to kriptovaluta koja ima neku svrhu, neki utility, da bi vi možda danas uložili neki novac pa da bi sutra možda na toj kriptovaluti profitirali. Naravno, ništa nije ovdje financijski savjet, ništa nije kripto savjet. Vas molim, napravite za sebe uvijek svoj vlastiti research i uvijek vi donesite odluke gdje ćete vi uložiti novac. Nemojte da itko ikad utječe na vas. 127 Ethereum-a je ukrala, znači, Vanessa Sierra, prevarila je svoje fanove, velika NFT afera, tako da i poznate ličnosti muljaju ne samo neki Anonimci, idemo malo do Ethereum, -a. što ima zanimljivo sa Ethereumom? Ljudi, da li ste znali ovaj podatak kad je Ethereum u pitanju? Pazite ovo. 65% od ukupne količine ethereum drže kitovi. Drže veliki, jaki igrači. Tako da ne možete vi manipulirati sa tržištem sa svojih 100-200 dolara ethereum ili 5.000 ili 100.000 dolara, znači sitne, sitne ribe i ulaganjem u Ethereum doslovno puno toga se mora poklopiti velikih globalnih stvari da kitovi vide interes da raste i onda jednostavno ćete i vi rasti zajedno s njima. Što ima dalje? Idemo od natrag u 2021. godinu u svim anketama generacija koja je rođena iza 1990. godine znači oni su se izjašnjavali preko 50% njih u svim anketama da vjeruju u kriptovalute da je to budućnost. Danas Ista ta generacija, svega njih 30% vjeruje da su kriptovalute budućnost. Znači ta brojka se malo smanjila, Bitcoin je pao, medici šire paniku, strah, nervoza, jednostavno uvukla se neka nesigurnost i evo sada imamo taj podatak 30%. Međutim, kad smo već kod anketa, znamo ankete su nezahvalne, međutim Cardano zajednica, oni su isto imali jednu veliku anketu, znači samo Cardano holderi samo Cardano loveri i ti ljudi su se izjasnili da oni vjeruju do kraja ove godine da Cardano može probiti 47 centi. Idemo sad sekundu baš pogledati. To nisam ni vidio kako Cardano kako Cardano stoji. Što vi mislite da li Cardano može probiti 47 centi? Sada je Cardano, evo ga ovdje na 0, 31 posljednjih mjesec dana, uh, posljednjih mjesec dana neka silazna putanjica, uh, ne toliko strašno sa 33 na 31, jednostavno vidjet ćemo, kardano zajednica vjeruje, to bi bio rast od koliko? Od preko 50%. Huh? Puno toga bi se trebalo dogoditi sa Bitcoinom, jedna velika euforija, jedna velika ekspanzija, eksplozija, pa da onda povuče Bitcoin i altove i da krene ta alt sezona na najjače. Da li će se dogoditi do kraja godine? Osobno Čak me nije ni briga jer dugoročno kupujem kardano, dugoročno vjerujem u kardano, pa me ne zanima će li 10, 20 ili 50% kratkoročno. Međutim, oni u to vjeruju. A vas svakako pozivam prije nego što pogledate i ostala videa na kanalu da date jedan jedini like, puno će mi pomoći u razvoju kanala i ako još niste ljudi, pretplatite se na ovaj kanal i mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav!